zdravo, Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Mario, kraljice mira. Draga braćo, nadam se da smo se odmorili i svoje tijelo, ali svoj duh ovdje pred Isusom koji je bio izložen cijeli dan. Jutro smo razmišljali o uzvišenosti svećeničkog poziva. Koliko je važno posvijestiti tko smo, komu pripadamo, što je središte našega života. Kroz idućih 5 predavanja, ja sam tako zamislio ovu duhovnu obnovu, želio bih s vama razmišljati o svim opasnostima kojima su izloženi svećenici. Ne samo danas, nego kroz cijelu povijest kršćanstva. Provlači se ista nit. Kada čitate stare crkvene oce, svece, pa i neke nove autore, vidimo da svi svećenici se suočavaju s istim problemima. Možda su oni zamotani u drugo ruho, ali đavao nas lovi uvijek na istom terenu. Ali ne samo razmišljati o zamkama koje nam prijete, nego puno više ja bih želio za svaku zamku koju nam đavao neprijatelj stavlja na naš svećenički put, želio bi da odgovorimo sa onih 5 lijekova, 5 savjeta majčinski koje nam daje blažena djevica Marija ovdje u Međugorju, da im se suprotstavimo. Ne treba biti previše pametan. Mi često za izlaz iz naših problema tražimo neke nestvarne lijekove, nestvarna rješenja, ona su nam tu na dohvat ruke. Znamo što je Marija preporučila ovdje u Međugorju, ne samo nama svećenicima, nego svima koji u Međugorje dolaze, lijek za cijeli svijet. To je onih 5 kamenova o kojima ona govori. To je sveta misa, to je sveta ispovijed, to je sveta krunica, sveto pismo i post. U ovom razmatranju ja ću govoriti o 2 stvari. Prijateljstvo sa svijetom ili prijateljstvo sa euharistijskim Isusom. Draga braćo svećenici, vi znate da je naš jedini prijatelj Gospodin. Nekada se u životu mi trebamo opeći kao ono malo dijete, kada dođe blizu peći, ono ne zna što je izvor toplote, tek kad se opeče, onda zna da to ne smije dirati. Mi kao svećenici često tražimo prijateljstvo u ovome svijetu. Tražimo prijateljstvo od onih koji nam prijateljstvo ne mogu dati. Tražimo prijateljstvo od onih koji ne razumiju naše svećeništvo ili što je još gore, koji mogu zlo upotrijebiti našu blizinu
i dovesti u pitanje naše svećeništvo, mogu uništiti naše svećeništvo. Nama treba neko ko će naše svećeništvo zaštititi. Ja ću vam iznijeti jedan jednostavan, bezazlen primjer. Naravno, ovo nije ništa posebno, ali samo da vam ukažem kako nekada ljudi civili s kojima se mi često družimo, kako nas ne znaju zaštititi. Evo vam jedan jednostavan primjer. Sa skupinom svećenika putovao sam u Čestohovu, u Poljsku, i navratili se kod mojih prijatelja u jednom gradu, da ne kažem koji, da kod njih prespavamo. I nakon dugog puta bilo je ovako toplo kao što je danas, mi navratili kod njega i da se osvježimo, popijemo jedno hladno pivo. I dok mi pijemo pivo s njime, njega zove njegov prijatelj. I on pita njega: što radiš, prijatelju? A on njemu odgovara: evo, zapio sam se sa svećenicima. Nic smo se mi zapili, nego pijemo jedno pivo da se osvježimo. Jednostavan primjer. Zašto on nas nije zaštitio? Zašto je uopće to trebao reći? Ponavljam, to je bezazlen, jednostavan primjer. A zamislite kad se mi svećenici počnemo družiti s nekim, pa čak upadnemo u neke neugodne situacije, mislimo da nam je neko prijatelj, pa se dogodi možda nas neko snimi na nekom mjestu gdje ne bismo trebali biti ili da radimo nešto što ne bismo smjeli raditi. I onda te taj nazovi prijatelj to preda medijima, pa te ucijenjuju, pa traže novce. Ja sam znam toliko nekih primjera. Zato, braćo svećenici, mi moramo danas biti jako oprezni. Ne da budemo licemjeri, da budemo dvolični, ali što kaže jedan svetac, mi kao svećenici trebamo paziti da ne budemo ondje gdje Isus nikada ne bi bio. Isus ne odbacuje ni jednoga čovjeka, ali Isus se čuva. On ljudima, grešnicima ide samo da bi im navijestio riječ spasenja. On ide ljudima da bi im navijestio tajnu kraljevstva Božjega. Tko smo mi svećenici? Naše prijateljstvo ponajprije treba biti s Gospodinom. Kaže druga poslanica Petra apostola: svatko robuje onomu tko ga svlada. Ako mi slobodu koju nam je Isus dao, sloboda po kojoj nismo navezani ni na koga, ni na što, ako tu slobodu ne pazimo, možemo imati velikih problema. Treba shvatiti da je jedini naš prijatelj Gospodin. Da jedino s njime možemo istinski prijateljevati. I po svome svećeništvu mi smo njega uzeli za jedinoga prijatelja. Znate kako lijepo sveti Jeronim tumači što to znači biti svećenik, biti klerik. On to kaže ovako. Kaže: neka klerici koji služe crkvi ponajprije protumače značenje svoga imena i kada ga pronađu, neka se trude da budu ono na što su pozvani. Jer riječ kleros u grčkom jeziku označava posjed, imanje. Stoga su klerici gospodnji posjed, njegova svojina. Mi pripadamo njemu.
kaže Sveti Ivan Apostol, 15. poglavlje, 15. redak, više vas ne zovem slugama, jer sluga ne zna što radi njegov gospodar. Vas sam nazvao prijateljima, jer vam priopćih sve što sam čuo od oca moga. Shvatiti to u svome svećeništvu, da sam ja Isusov prijatelj. Pa to nije neka pobožna pjesmica, kao kad pjevam onu duhovnu šansonu, kakav prijatelj je Isus, nešto sladunjavo. Pa to je živa istina, to je srž našega svećeničkoga života. Moj Isus je moj prijatelj. On mi je povjerio da umjesto njega činim najsvetije stvari. On želi da budem blizu njemu svakoga trena svoga života. Ako razmišljamo, draga braćo, o tome prijateljstvu, i ako želimo biti poput njega, onda ćemo imati istu ljubav koju ima on. Mrzit ćemo stvari koje on mrzi. A znamo da Isus mrzi jedino grijeh. On voli grešnika, ali mrzi grijeh. Stoga i od nas očekuje da ljubimo, da prihvaćamo grešnika, ali da svaki grijeh poput njega možemo spremno prozvati. To od nas traži naš prijatelj. Kaže Ivan Apostol, 15. poglavlje, 16. redak, ne izabraste vi mene, nego ja izabrah vas i postavih vas da idete i rod donosite i rod vaš da ostanete, vam otac dadne što god zaištete u moje ime. Kakva Isusova blizina, kakvo njegovo prijateljstvo, što god zaištemo srcem s ljubavlju u njegovo ime da će nam dati. Kada smo s Isusom pravi prijatelji, draga braćo svećenici, to prijateljstvo mora biti strpljivo. Kao što je on strpljiv s nama, tako i mi moramo biti strpljivi sami sa sobom i moramo biti strpljivi s onima kojima smo poslani. Zašto je ovo važno govoriti, da je naš jedini prijatelj Isus? Kada dođu situacije života, draga braćo, a možda smo ih već iskusili, a možda će doći ponovno, Isus je imao najbolje prijatelje kraj sebe. Imao je svoje apostole, jutro sam vam spominjao. Kada mu je bilo najteže, oni ga izdaju. Međutim, Isus je u dubokoj povezanosti sa svojim ocem. Da nije u dubokoj povezanosti s ocem, Isus je sin Boži. Međutim, i njega je slomilo jer je bio čovjek. Ma sjetite se one rečenice kada njegov apostol koji mu je dao toliko ljubavi, kada on dolazi i stavlja onaj izdajnički poljubac na njegovo lice. Što kaže Isus? Juda, zar poljupcem izdaje sina čovječjega? Ja volim puno čitati Mariju Valtortu. Možda se neki od vas sa mnom neće složiti. Jedan pokojni svećenik mi je usadio tu ljubav, pokojni Božidar Medvid, jedan svet svećenik. Ja se sjećam njega kada je pričao o tim spisima, on je plakao čovjek. Ja sam se pitao, pa što je našao u tim spisima tako duboko? Kada je pričao Isus, on je plakao. I
I on meni kaže, ma sve ono što nisam našao u evanđeljima o svome Isusu, kojemu sam predao svoj život, našao sam tu u detalje. Zašto vam spominje Mariju Valtortu? Pa tu se spominje koliko je Isusa, ne samo Isus, nego i blažena djevica Marija. Tamo se kaže kada je bila u Judinoj nazočnosti, da imala osjećaj kao da ima zmiju u njedrima, ali ona kao majka pokušava do zadnjeg trenutka da vrati tog nesretnog apostola u Isusovo krilo i bilo je uzalud. Kako je strašno Isusa boljelo. On je želio i da se njegov učenik Juda spasi, ali ništa nije mogao učiniti. Zašto vam ovo govorim? Braćo svećenici, mi možemo imati prijatelje i među svećenicima. Možemo imati prijateljstvo s nekim biskupom. Možemo imati prijateljstvo sa Bogu posvećenim osobama. Međutim, kako nas iskustvo uči da nam oni vrlo lako mogu okrenuti leđa i to boli? Ja znam nekoliko svećenika koji su napustili svoje svećeništvo, koji su izašli zato što ih je povrijedio biskup, provincijal, subrat svećenik, onaj za koga je mislio da je prijatelj kada mu je bilo teško, nema ga nigdje. Međutim, taj razlog propasti, nije se to trebalo dogoditi da je imao prijateljstvo s Isusom. Jer svi nas mogu ostaviti, svi nas mogu razočarati. I u svakog čovjeka, kako kaže Sveto pismo, proklet je čovjek koji se uzda u čovjeka. Pa to vrijedi za nas, svećenike. Treba se jedino uzdati u Isusa. Vjerojatno vas ima među vama koji ste mnogo puta bili u Međugorju. Ja često ovdje u Međugorje dolazim i moje svećeništvo je povezano s Međugorjem. Znate što je lijepo i fascinantno? Ovdje u Međugorju, kad god dolaziš, makar si uprljan grijehom, ma majka uvijek ista. To prijateljstvo, ta njezina ljubav, ništa ne može poremetiti. Mene bude sramota kad nekada dođem i slab i u svome svećeništvu onako mlak i kad kleknem pred Mariju, ona uvijek ista. Takav je i naš Isus uvijek. Mi zamjeramo jedni drugima. Mi jedni drugima ne možemo cijeloga života oprostiti kada nas je neko uvrijedio. Međutim, Isus je uvijek prijatelj. Braćo i sestre, ono što nam ovdje Marija stavlja na srce, nama svećenicima i vjernicima jezda svetu misu slavimo srcem, jer to je najljepši način kako ćemo biti povezani s Isusom. Pa to je srce, to je središte našeg svećeničkog života. I najodličniji način prijateljevanja s Isusom jest upravo u svetoj misi. Ja volim čitati životopise svetaca, to sam vam već rekao. Nadam se da dijelite tu ljubav zajedno sa mnom. Bože, kako je lijepo čitati, evo samo ću vam spomenuti svetog Lovru Brindiškog, jedan od meni najomiljenijih svetaca. Ja to ne mogu razumjeti svojom pameću, što su ti ljudi radili u to vrijeme, kad nije bilo ni aviona, ni auta,
propješačili cijelu Europu, propovijedali, kako kaže jedan naš profesor, napisao još tegljač, šleper knjiga. I kada su slavili svetu misu, on ima jedno svjedočanstvo da je svetu misu znao slaviti po 10, 11, 12 sati. Ja to ne mogu razumjeti. Volio bih da mogu to razumjeti. Zašto vam ovo govorim, braćo svećenici? Evo to govorim i samome sebi. Kako je žalosno nekada vidjeti kada mi svetu misu slavimo onako na brzinu. Nemamo vremena. Uvijek se negdje žurimo, mi imamo pametnijega posla. Pa kakav primjer dajemo kada vide vjernici kako mi svetu misu na brzinu slavimo i da ne proživljavamo to što slavimo, pa kako ćemo mi nekoga oduševiti? Kako će neko od one djece koja ministriraju ili neko od mladića, djevojaka da se oduševi za redovnički svećenički poziv kad vide da mi to onako zbrda zdola, na brzinu. Zato je važno uvijek posvijestiti, a evo ove duhovne vježbe su prilika da si posvijestimo, bez obzira koliko godina smo svećenici. Da svetu misu slavimo polako, strpljivo, bez žurbe. Ma sjetimo se samo Padra Pija, kako su mu crkveni poglavari prigovarali da slavi svetu misu dugo, da drži presvetu hostiju predugo u zraku, pa im je on genijalno odgovorio: nemojte mi sat na Golgotu stavljati. Đavao radi svoj posao, draga braćo. Kaže jedan svetac da se đavao od samoga trenutka ustanovljenja svete mise kroz različite hereze, kroz povijest crkve, on se trudi da uništi svetu misu. Danas je vrhunac napada na svetu misu. To mi znamo dobro. Postoji masonski plan uništenja svete mise. To im je poslastica na kraju i mi već tomu svjedočimo što se danas događa. Krenulo je davno, polako se obezvrijeđuje sveta misa, malo pomalo, na različite načine. Sveta misa se želi svesti na spomen čin, želi se protestantizirati svetu misu, da tu nema ništa svetoga. Tu nema pretvorbe, nema transubstancijacija, to je samo sjećanje na nešto što je Isus govorio i činio, ništa više od toga. Pa ne treba vam posebno govoriti, samo otvorite jednu web stranicu, ja je otvorim s vremena na vrijeme, ali ne mogu to svojim očima gledati. Web stranica koja se, ne znam, neki je tradicionalni portal, ali pogađaju u sredinu. Church Revolution in Pictures. Donose različite zlouporabe slavljenja svete mise po cijelome svijetu. Pa to ne može čovjek razumjeti da to jedan katolički svećenik može raditi. Ne smijemo se praviti kao da to ne postoji. Zato nas Gospa ovdje u Međugorju poziva i prelijepo je vidjeti kada dođete u Međugorje da se ovdje sveta misa poštuje. Meni ništa ljepše kada dođu ove hodočasničke skupine, kada je sveta misa, kad pričešćujem pa vidim ih na koljenima da kleče. Sklopi ruke i pobožno prima svetu hostiju. Pa to se želi sve jedno po jedno eliminirati. Ukloni ovo, ukloni ono i što na kraju ostane? Ništa, kostur. Zato nas Gospa poziva ovdje u Međugorju da vratimo dostojanstvo svetoj misi, jer to je Isusovo srce.
Poziva nas Gospa ovdje da se pripravljamo na svetu misu. Evo, pročitat ću vam jednu poruku kako to Gospa veli. Kaže, zato budite ponizni i puni poštovanja za vrijeme svete mise i pripravite se za svetu misu. Pripraviti se za svetu misu. Pa neću sablazniti civile među nama i ove, one koji prevode, ali mi to vidimo, to ljudi vide danas. Ma kako je žalosno. Kad vidimo svećenika, on treba izaći na oltar za minutu, dvije, on još uvijek drži cigaru u svojim prstima ili ispija posljednju čašicu alkohola. Pa to ljudi danas vide, to primjećuju. A sveti Ivan Avilski kaže, ma svećeniče, to je tvoja prva dužnost, prije svake svete mise, makar pola sata, nađi vremena, postani u tišini da se pripraviš za to tajstvo koje ćeš slaviti. Sjećam se jednom kad sam slavio ovdje svetu misu u Međugorju, ispovijedao sam, ja trebam izaći na oltar. A meni je došao jedan moj subrat, svećenik, on mene počeo gnjaviti pitanjima iz politike, ja trebam izaći na oltar, a ne mogu mu reći, pusti me čovječe na miru. Što je s tobom? Ja se moram sabrati za svetu misu, jer ako izađem nespreman, rastresen, pričat ću gluposti. Toliko je važno, braćo svećenici, pobjeći od naroda. Nešto mi narod ne volimo. Prije nego što slaviš svetu misu, ma bježi u tišinu, ne daj da te iko smeta, makar bila to najpobožnija duša koja postoji na ovome svijetu. Treba se povući u tišinu, osluhniti, evo kako je divno ovdje, i meni je lakše govoriti. Govori vam iz srca, jer došao sam ovdje zajedno s vama i bio pred Isusom, klanjajući se njemu, onda mi je lakše govoriti. Ako se ne pripravim, pa pričam gluposti. Da narod kaže šta ovaj priča, nek ušuti konačno. Još ću vam jednu stvar spomenuti. Ja volim čitati stare autore, crkvene naučitelje, kako su oni sve to divno protumačili. Jedan tumači, meni je žao što kad smo imali predmet liturgije, spremali se za svećeništvo, meni to niko nikada nije govorio. Kada su svećenici prije slavili svetu misu, vi stariji vjerojatno se sjećate, da je svećenik preko lijeve ruke imao svilenu traku koja se zvala manipulus, ili tako, manipulus. Manipula, da. Ma ja to nisam znao. I čitam, jedan svetac jako lijepo piše o tome. I on kaže, pa svećenik je nosio tu traku oko svoje ruke, jer tako su duboko proživljavali svetu misu da su plakali. I on je koristio tu svilenu traku, ne da briše znoj sa čela, može i to, ali zato što je plakao zbog uzvišenosti od tajstva kojega slavi. Da li mi plačemo danas, ja i svako od nas, kad slavimo svetu misu? Kaže jedan svetac, pa danas nebo plače kad vide kako današnji svećenici slave svetu misu. Jedan svetac je rekao da su pogani koji nisu poznavali Boga, ali imali su štovali svoja božanstva, da su poganski svećenici pravili komediju, cirkus, štujući svoje bogove. A onda ovaj svetac sarkastično kaže,
Mnogi današnji svećenici koji bi trebali slaviti misu sa strahopoštovanjem ponašaju se poput poganskih svećenika i prave cirkus na oltaru. Braćo svećenici, s ljubavlju slaviti svetu misu. Ma znamo da je to srž svega. I znamo u svojim župnim zajednicama, gdje god živimo, radimo, da postoje različite duhovnosti danas, da ih ne nabrajam. Ja uvijek ljudima, kada me pitaju koja je duhovnost najljepša, franjevačka, ne znam, isusovačka, ova, ona, karizmatska, ja kažem, svaka duhovnost koja te dovede do toga da srcem slaviš svetu misu i ako imaš vremena, da svakoga dana dođeš na svetu misu, to je najbolja duhovnost. Ako te ne vodi do toga, pa znači da te vodi daleko od Isusa. Gospa nas, braćo, ovdje poziva da slavimo svetu misu srcem, da se pripravimo za svetu misu srcem, da svetu misu slavimo srcem i da se zahvalimo nakon svete mise. To je također važno. Jedan svetac ima, sveci su uvijek zanimljivi u svojim poukama. To mi je jako simpatično. Kaže da je jedan svetac koji je htio poučiti jednoga svećenika koji odmah nakon oltara bježao vani jer ima pametnijega posla. Znate što je on uradio? Poslao za njim dvojicu sakristana sa onim bakljama upaljenim, jedan stao s lijeva, jedan s desna. I ovaj pita njega, šta radiš to čovječe? On kaže, poslao sam tu dvojicu da ti stanu, jedan s lijeva, jedan s desna, da te podsjete da si ti primio Isusa u svoja prsa i da ga treba štovati u sebi. Pa to je ono što su prije svećenici radili, a sada rijetko molitva prije svete mise, priprava, zahvala poslije svete mise, klecalo, pa sada smo sve to izbacili. I treba se vraćati zdravoj tradicionalnoj praksi, vraćati se slavljenju svete mise onako kako se to radilo kroz stoljeća. Gospa je najbolja učiteljica ovdje, samo kad dođeš u Međugorje ti znaš što treba. Ne treba ti niko ništa govoriti. Osjećaš u srcu i malo se okreneš oko sebe i ti vidiš što je to. Zato nije nikakvo čudo otkako je krenuo fenomen Međugorja, Međugorje se preselilo u cijeli svijet. Ljudi žele dio što se događa ovdje, žele to presaditi kao biljku u župe, u zajednice gdje djeluju. Evo to je nakana i ovih duhovnih vježbi, da ono što Gospa ovdje govori, na što nas poziva, da to prenesemo u svakodnevni život. Amen. Braćo, ne bih dužio. Samo ću vam iznijeti nekoliko tehničkih napomena. Znači, sada slijedi pauza do Svete Krunice u 18 sati.